državni tajnik iz Ministarstva gospodarstva i Milatić snimljen kako se zabavlja u noćnom klubu, večera pleše s predstavnicima tvrtki kojima ministarstvo treba davati dozvole i koncesije. Prema vama, je li to sukob interesa? Jeste. Po meni je to sukob interesa i po meni je to za smjenu državnog tajnika ili bilo koga ko odlučuje o javnim novcima da se druži sa privatnim tvrtkama s koje rade za to ministarstvo. Druga stvar da su to privatne tvrtke koje prodaju šarafe ili čavle. Ja ne bi ništa rekao ako to država ne kupuje. Ali ako su to te tvrtke, ja sam vidio samo naslov, nisam vidio sve, bio sam gore u sabornici. Ako je to, ako su to tvrtke i ljudi, direktori koji zapravo rade sa ministarstvom gospodarstva, isti tren, smjena, ostavka i ako ima tu pregledat sve, je li to bilo pogodovanja, ako je kaznena prijava, ali ne pred Bačanskom pločom, nego DORH koji ima, u DORH odnesite, bar tako ja radim sa centrom dr. Šeter, ako imam bilo kaznenu prijavu, odem u DORH i predam. Ne dođem ovdje i mašem pred novinarima.